Pa evo, zahvaljujem se što ste se odazvali ovoj konferenciji za medije Hrvatskih suverenista. Htjeli smo izvijestiti hrvatsku javnost da smo prikupili dovoljan broj potpisa za opoziv i pokretanje opoziva ministrice poljoprivrede Marije Vučković. 39 potpisa imamo. Gotovo svi predstavnici oporbenih klubova izuzev IDS-a su podržali ovu našu inicijativu, a razlog zašto smatramo da treba doći do opoziva ministrice je upravo katastrofalna borba protiv afričke svinjske kuge. U samom početku bilo je niz propusta, pa tako danas kada usporedimo cijelu situaciju sa jednog dvorišta i sa jedne općine, danas se svinjska kuga u manje od 3 mjeseca proširila na preko 1000 dvorišta i na 22 općine. I to je zabrinjavajuće s tendencijom daljnjeg širenja. Umjesto da je ministrica dala naredbu u samom početku kada se ova zaraza pojavila u mjestu Posavski Podgajci, općina Drenovci, da se sve u krugu od 3 km eutanazira i na taj način onemogući daljnje širenje virusa, eutanazija recimo u toj općini Drenovci koji pripadaju Posavski Podgajci je trajala, vjerovali ili ne, mjesec i pol dana. Mjesec i pol dana. I naravno da je svinjska kuga uzela maha i počela se dalje širiti. Imamo nezadovoljne predstavnike svinjogojskih udruga, imamo nezadovoljne predstavnike svinjogojaca u Poljoprivrednoj komori koji također potvrđuju da je bilo niz propusta u borbi protiv afričke svinjske kuge. Isto tako i predstavnici veterinarske službe su u više navrata govorili da bi trebalo aktivirati čak i hrvatsku vojsku u izvlačenju eutanaziranih životinja i tako pomoći veterinarskoj službi jer je sve palo na njih, civilna zaštita na terenu ne funkcionira najbolje, međutim ni do toga nije došlo. Posebice evo, moramo se osvrnuti na katastrofalne izjave državnog tajnika Mladena Pavića koji cijelu stvar toliko relativizira. Znači, prije mjesec dana u rujnu je rekao za eutanaziju 19.000, tada je još bilo 19.000 svinja, da je to beznačajan gubitak. Prije 2 dana daje izjavu svaka loša stvar izazove jednu dobru, jer Hrvatska ima 135.000 više registriranih svinja, zbog čega? Zato što je dio proizvođača koji su držali svinje na crno prijavilo te svinje u registar. Pa kako možete u doba afričke svinjske kuge davati ovakve izjave gdje se ljudima uništava egzistencija, gdje se ljudi bacaju na koljena, gdje ljudi doslovce plaču prilikom eutanazije tih životinja, gdje se uništava dugotrajno tradicijsko, a možda i trajno tradicijsko svinjogojstvo u Republici Hrvatskoj, da predstavnik Ministarstva poljoprivrede toliko relativizira stvari da kaže svako zlo za neko dobro. Znači, to je jednostavno nepojmljivo. Smatramo da i ministrica i njena cijela garnitura treba otići i trebaju doći kvalitetniji ljudi koji će se znati uspješnije boriti protiv afričke svinjske kuge. I također moramo napomenuti da unatoč silnim milijunima koje je Vlada Republike Hrvatske osigurala za obeštećenje poljoprivrednika, u ovom trenutku 50% poljoprivrednika uopće nisu dobili nikakvu odštetu. Neki na odštetu čekaju još od početka kolovoza. Znači, zašto? To treba opet pitati Ministarstvo poljoprivrede. Evo, mi smo danas ovo uputili, ovaj prijedlog zahtjeva za opoziv ministrice u proceduru i očekujemo da ćemo u neka 2, maksimalno 3 tjedna imati raspravu na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora. Hvala vam lijepa.